Dobar dan Josipe, vi ste nam naime dosta rano počeli pokazivati interes za umjetnost, a onda su bila i druga vremena i dosta je teško bilo doći do nekakvih informacija kako se baviti umjetnošću. Pa kako je došlo do toga? No, ja se prvo zahvalite na posjeti. Na vaše pitanje nije mi je lako odgovoriti jer to je bilo dosta davno. To su bila škura, kako vi kažu, tužna, zatvorena vremena kad teško se dolazilo do neke informacije, ali ja kao u još 8-godišnjoj školi bio sam u kružoku u čitaonici, ne član, pa sam imao priliku doći do neke literature u kojoj sam vidio neke umjetnine i tako dalje, pa su me potakli na neko razmišljanje. I onda iz toga sam crpio neke svoje ideje, a imao sam sklonosti prema crtanju i polagano se otvarao put, spontano. Tako da sam već u 7. razredu 8-godišnje škole neke skulpture izložio, pa mi nisu vjerovali. Mislili sam da sam ja to otišao u Split, pa sam kupio na pijaci, pa sam to izložio. Mislim, tako je to krenulo. Krenulo sve do odlaska u školu primjene umjetnosti u Sarajevu koju sam položio, završio i onda naravno akademija. Akademija više radi diplome. Pa dobro, prvi sam diplomirani kipar iz Livna, ali doći do diplome je dosta dug put, a poslije diplome još duži. Imate diplomu i nemate ništa. Morate raditi, tražiti se, pronalaziti se. I vi ste se pronašli? Mislim, čovjek se i danas traži. Umjetnost je takva da ne možete reći umjetnosti da ste nešto napravili. Sve je nešto pri kraju. Nikad ništa nije dovršeno što se tiče i slike i skulpture. U fotografiji je drugačiji aparat. Imate, škrcnete, on zabilježi i to je to. U umjetnosti je sve dorečeno, u stvari ne. Uvijek bi se moglo dorađivati, uvijek nešto novo otkrijete, onda nije ni čudo što poslije neko ponavlja tu formu ili sliku na jedan drugi način, drugom bojom, izmijeni malo kompoziciju. Tako da ne može neko reći, evo ovo je dovršena slika. Dobro, možemo za one stare. Ne možemo mi sada ponavljati te velike umjetnike, ali čovjek kad radi svoje radove uvijek, ja kažem, ne znam da sam jednu sliku uspio dovršiti. Ali dobro, inspiracije vam onda ne manjka? Pa to je najbolje. Meni je najbolja supruga. Ona je meni ovako sa strane gleda i onda rekne, Josipe, najbolje da ostaviš sliku, da tu više ne slikaš. I mislim da je skroz u pravu. Nekad je najbolje ostaviti jer sačuvate svježinu, što onda ako duže radite, onda ulazite samo u dotjerivanje slike, a ne ono što je bitno, ta atmosfera, te boje, ta kompozicija. Kad je postavite, onda ona ima taj svoj životopis koji ste vi potencirali, a kasnije dorađivanjem to ubijate, jer ja ne pripadam tom fotorealizmu, nego ovako kako bi rekao, jednoj figuraciji koja nije u svom punom izražaju. 6 desetljeća stvaralaštva iza vas, pa što vam je danas draže, slikarstvo ili kiparstvo? Pa to su godine rada. Tu, evo ovdje vidite u ateljevu ima preko 50 i više skulptura, ima preko 100 slika. A gdje je ono što sam sve kroz život, jer ja sam i mnoge stvari prodao, od toga sam. Pa što vam je draže, slikarstvo ili kiparstvo? Ja se podjednako dopunjavam. Uvijek je bilo, kad su neki sa mnom imali intervju, još davno, uvijek su odmah, njihovo je bilo zapažanje da sam u slikarstvu kao kipar, ne? A u kiparstvu kao da sam slikar, jer negdje kompariram to, odnos skulpture i slike. Ova je na platnu, ova stoji, ne na postolju. A opet je to ta figura. Možemo vidjeti i u slikarstvu i u kiparstvu da imate iste motive. Pa je, to je odnos. Uvijek tražim. Za mene čovjek, tragam uvijek za bitom. Ko smo, šta smo, gdje smo, kakvi smo. To su uvijek preokupacije. Žena kao izvor nadahnuća, roditeljstva, ljubavi, muškarac, snage, nekog muškoga erosa. Ovaj ovdje, recimo, nazivam ga
pjesnik u naporu, onaj tamo umirući pjesnik, kažem, više nema ni pjesnika. Nema toliko pjesnika koliko... Više nema ni pjesnika u tom smislu. Tako da, čujte, teško je tu da je čovjek do kraja objektivan, neko će reći, nisi, tako. Dakle, ljudsko tijelo i slikarstvo i kiparstvo. No, međutim, tu ima i sakralnosti, ima i mora. Pa dobro, to su motivi, ali to je povezano, to je sve u jednom ritmu, u jednoj sintezi promišljanja. Ako ja radim more, ja ne mogu otići dalje od sebe. Ja ga negdje u svojoj glavi, ja ne idem na more da slikam more. Ne. Ja njega negdje tu promišljam i kad ja osjetim potrebu, tu atmosferu, onda ga ja idem slikati. Jer mene interesira samo svjetlost, nebo i more, ta igra talasa i valova. Ostalo je suvišno. Kad bi stavio najmanju barkicu, ona bi meni smetala. Upravo u vašem ateljeu možemo vidjeti ovaj kip Isusa Krista, pa možete nam nešto reći o njemu? To je bio natječaj dole za lištane u Livnu raspisan i onda sam se ja javio i uspio dobiti da to i dole to stoji i postaje Križnoga puta. To je još 95. godine bilo. 95. od tog ratnog vremena i to je župa Svetog Josipa, to se nalazi odmah dole bila je tad bojišnica, ispod bojišnice tu je bio blizu i štab od Gotovine jer su išli gore na Dinaru i tako. Sve se nekako u to vrijeme poklopilo, oni su htjeli to. I još toranj crkve podigli smo za jedan cijeli kat, uopće se ne primijeti jer smo koristili kamen koji je od nekih razvaljenih kuća bio, a isti je korišten za gradnju te crkve. Tako da je toranj za cijeli jedan kat i zvonici podigli. Niko ne primijeti kako je to dobro napravljeno i naravno jako skromnim sredstvima jer nisu imali dovoljno ni sredstava i mene i dan danas reknu da sam na jedan način donator što je ugodno. Dobro je da se ne zaboravi, znate. Vi ste svoju umjetnost odlučili približiti ljudima i koji si ne mogu umjetnost priuštiti. Bilo je situacija da me jedna radnica prije nekih 30 nešto godina iznenadila, htjela je sliku kupiti. Onda ja sam bio u toj galeriji, nije imala dovoljno novaca, onda je rekao da sam ja umjetnik, da evo ima jednu moju sliku i tako. Ona je to vidjela i da je lijepa. Ja rekao šta je interesira, onda sam je pokazao, donio 2-3 slike i jednu je kupila i rekla je da ona nema novaca da to sad plati, ali da će platiti. Pa rekao u redu, buš platila, ne. I ona je svaki mjesec uredno donijela ratu kredita, odnosno da isplati tu sliku, što je mene čak bilo poslije i krivo, rekao bolje da se je poklonio. Ne? Zagrebačka publika je imala prilike vidjeti vaše djela u Laubi, pa kako komentirate da je vas jedan Talijan doveo u Laubu? Čovjek kad je vidio neke moje stvari, njemu se dopale, on je prihvatio da surađuje s nama, mi smo prihvatili njega, vidjeli smo da je jedan iskren dečko, obrazovan dečko i suradnja je krenula. Onako, za sada sve ide skromno, ali imamo međusobno povjerenje, to je najvažnije. Bez povjerenja, znate, nema suradnje. I za kraj mi otkrite, vidimo da i dalje stvarate, tu su i slike. Kakvi su vam planovi dalje? Ne znam, isto skromno ovako. Dan po dan ide i tako. Zdravlje me zase služi. Najgore što sve radim na stojeći, nisam naučio sjedeći niš raditi, ni slikat, ni kiparit, ništa. Onda jedino što me poslije malo noge malo peckaju od ostajeć. Kad stojim, onda stojim po 7-8 sati. To je. Radim, kako će to dalje završiti, koliko će što trajati, ne znam, ali sigurno dugo neće. A hoće. Ja sam sigurna da se vi ne date. Ako ste vi iz najranijeg djetinjstva dospjeli ovo sve napraviti, još ste tu. Pa je, ali nikad se ne zna. Danas je sunčan dan, sutra je kiša. Šta će biti dogodne, ja ne znam. Kažu nakon kiše da uvijek dođe sunce. Pa ja mislim da je s tim možda i najbolje da ovo završimo. Josipe, hvala vam puno na razgovoru. Hvala i vama.